Drage moje, dragi moji, dobrodošli. Dobrodošli u ovu lijepu Slavoniju. Ne mogu nikako zaboraviti ono inati se Slavonijo. Toliko godina nakon rata i dalje se netko mora inatiti. Ja kažem, probudi se Slavonijo. Nema potrebe za inatom. Jesmo u svojoj zemlji. Prema kome se inatimo? Prema kome? Kažu utvrda HDZ-a. Lijepo. Znate što okružuje utvrdu? Zidovi. A znate što je unutra? Strah, nesigurnost, teror, nesloboda. To je to. I kad kažu utvrda, nesvjesno govore upravo to. E vidite, te zidove ćemo maknuti. Ciglu po ciglu, kamen po kamen. Mi smo otvorili vrata hrvatskog juga, otvorit ćemo i vrata hrvatskog istoka. Neka nas čuju. To je naš sljedeći korak. I tu nema kompromisa. Ovo čekanje traje predugo. Pogledajte ovu zemlju. Svaki dan u drugom mjestu, svaki tjedan u drugom kraju Hrvatske, što vidimo? Vidimo velike, nedopustive regionalne razlike. Pa jesmo li zajednica, društvo ili smo gomila? Šta smo? Šta radi centralna vlast? Koji je kriterij upravljanja? Kome daje? Po kojim kriterijima daje? Ponovit ću još jednom. Za SDP treba glasat i SDP treba biti izbor svih običnih, poštenih ljudi u ovoj zemlji koji žive od svojega rada jer mi ne diskriminiramo. Za nas ne postoji HDZ-ov Bosut ili SDP-ova Rijeka ili Zagreb. Postoji Hrvatska. Ali kad smo već kod toga, i kod priča o utvrdama, nije slučajno u ovoj zemlji da su te utvrde HDZ-a lažne desnice, jer europska desnica ima svoje kvalitete. HDZ ih jako malo baštini. Nije tajna da su utvrde HDZ-a upravo tamo gdje je najlošije u ovoj zemlji. Upravo tamo gdje se najteže živi, gdje se najmanje zarađuje, gdje su strahovi, predrasude, pa i mržnje još uvijek zaostale. Takvu Hrvatsku mi ćemo kamen po kamen, ciglu po ciglu, uklanjamo te zidove i dolazimo i u Vinkovce i u Vukovar, jer mi smo stranka svih boja. Rekao sam to puno puta, ponovit ću opet, osim jedne boje, crne boje, to nije naša boja. Kažu, pokrenuli su Hrvatsku. Idemo vidjeti. Koliko je bila stopa rasta u vrijeme mandata prošle vlade? Zadnje dvije godine. Koliko je raslo hrvatsko gospodarstvo? Preko 5%. Je li i u jednoj godini mandata ove vlade gospodarstvo raslo preko 5%? Nije. Nije. Laž. Opsjena. Ni ove godine. Govori se o nekakvim stopama rasta kvartalno. Ljubo je to objašnjavao puno puta. Kvartalni rast je kvartalni rast. Godišnji rast ispod 5%. I danas kad gledam nekakve papiriće koje HDZ naziva programom, obećaju rast od 7%. Predugo ste čekali, gospodo. Vrijeme je da se krene. Vrijeme je da odete. Doviđenja. Igor je govorio o potrebi, o pozivu ljudi ove zemlje, Slavonije, ali i Istre i Dalmacije, Zagreba, Međimurja, svih nas, da odlučimo sami o sudbini i o tome tko će u Hrvatskom saboru donositi zakone prema kojima žive ljudi u Hrvatskoj. Ne ljudi izvan Hrvatske. Ne iseljeništvo, naglašavam, iseljeništvo, ne dijaspora. Šta nam nude? Nude nam 150 biračkih mjesta u Bosni i Hercegovini. Prije 4 godine je bilo 30. Na predsjedničkim izborima je bilo 60. Sada 120. Šta je to, aneksija? Šta nas čeka? Koji je sljedeći korak? O hrvatskim zakonima
i zastupnicima u Saboru odlučuju ljudi koji žive u Hrvatskoj i na koje se ti zakoni odnose. I poručujem im, neće proći ta manipulacija. Nema šanse. Moja poruka. Moja poruka svim ljudima u Hrvatskoj, neovisno o tome jesu li Hrvati, Srbi, Bošnjaci, Židovi, kojim je otac, kojim je majka je, ti odlučuješ o tome tko će upravljati Hrvatskom. Ne vladati, nego upravljati. Ne dopusti da te prevare, ne dopusti da te izmanipuliraju. A oni to upravo rade. I to danas. Danas je vjerojatno sastanak zapovjednika HDZ-a. Kažem zapovjednika jer postoji razlika između zapovjednika i vođe. Vođa, mada i to djelo je malo zastarjelo, okuplja. Zapovjednik naređuje. Ne pita za posljedice. Hrvatskoj ne trebaju zapovjednici. Trebaju vodstvo, trebaju tim ljudi, trebaju ekipa. Mi to imamo. A šta radi zapovjednik HDZ-a? Danas je vjerojatno negdje tamo na jugu u dogovorima oko lista za 11. izbornu jedinicu, na kojima će opet biti ljudi čije prebivalište u centru Zagreba ili Splita, oni će predstavljati tu lažnu dijasporu. Hrvati u Bosni i Hercegovini nisu dijaspora, mnogi od nas smo njihova dijaspora. Mnogi od nas smo došli u Hrvatsku, na more, u Zagoru, na otoke, baš iz Bosne. I toj prevari konačno treba stati na kraj. I mi ćemo to napraviti.